Lagano se smjestite, sjednite ili legnite, zatvorite oči i opustite se. Udahnite i izdahnite. I svu svoju pažnju prenesite iz vanjske okoline u vašu nutrinu. Slušajte i pratite svoj dah. Sva pažnja neka vam bude na onome što se sada dešava u tijelu. Udahnite duboko i izdahnite još dublje. Udahnite sada najveći, najdublji dah koji ste ikada udahnuli. Izdahnite duboko i snažno. Ponovo duboko udahnite i dubokim izdahom izbacite sve što nije za vaše najviše dobro. Izbacite sve što vam više ne treba i sve što više ne želite nositi sa sobom. Udahnite još nekoliko puta najdublje što možete i izdahnite još dublje i snažnije i pri tome otpustite sve, svu težinu, sve brige, misli, strahove, baš sve. I nemojte se bojati pustiti glas, neka se čuje vaš dah. Nemojte se sramiti, neka bude glasan vaš duboki udah i duboki izdah. Neka bude onoliko glasno koliko vam je to ugodno i koliko vam treba. U ovom trenutku postojite samo vi i postoji samo ono što se dešava u vama. Slušajte svoje tijelo i neka vam ono bude najbolji savjetnik. I tamo gdje osjećate napetost ili bol ili težinu, duboko udahnite iscjeljujuću energiju. Mentalno je usmjerite na to mjesto, pa snažno izdahnite, osjećajući kako sa izdahom izlazi sva ta napetost i težina i umor i sve. Thank you.
osjetite kako se sa svakim izdahom opuštate sve više i više. I sa svakim sljedećim izdahom opustite čelo, očne kapke, sve mišiće lica i brade, i vilica neka padne opušteno i mlitavo, i jezik i usne. Opustite mišiće vrata i ramena. Potpuno opustite ramena. Neka ode sva težina i teret koji nosite na ramenima. Zaslužili ste to. Sada zatražite da se povežete sa izvorom i sa svojom dušom i svojim najvišim duhovnim vodstvom. Zatražite vezu sa pozitivnom energijom, svjetlošću i ljubavlju izvora. I osjetite tu iscjeljujuću energiju kako vas ugodno grije i opušta. I ostanite tako nekoliko trenutaka. Dopustite sebi da se otvorite i upijate. Uživajte u ovoj energiji i čišćenju svog bića. Dopustite da vas ta energija cijelog prožme i da vas očisti i oslobodi svega što nije za vaše najviše dobro. Sada usmjerite pažnju na srce, na vaše središte grudi. I sa svakim udahom promatrajte i osjetite kako se vaše srce širi i puni tom iscjeljujućom energijom i bezuvjetnom ljubavi izvora. Osjetite kako se cijeli prsni koš širi i kako vas preplavljuje ljubav i ugodna toplina koja briše sve strahove i brige. I ostavlja mir i osjećaj zagrljenosti i voljenosti. I osjećaj da je sve u redu.
osjetite kako se ta iscjeljuća, univerzalna energija sada spušta na vrh glave i ugodno je opušta, poput nježnog opuštajućeg vala. Na vrhu glave vidite ili osjetite bijeli cvijet, kako sada nježno i polako otvara svoje latice jednu po jednu i što se više otvaraju latice, to primate još više i više iscjeljuće energije i svjetlosti. Duboko udahnite to svjetlo i ljubav sve do srca i osjetite kako vam se povezuje um sa srcem. U ovom trenutku možete doživjeti iskustvo nekog emotivnog otpuštanja, što je sasvim prirodno. Ne sudite i ne procjenjujte kako bi se mogli ili kako bi se trebali osjećati. Samo dopustite i prihvatite ovu iscjeljuću ljubav i energiju izvora koja iscjeljuje i najdublje rane i povrede. I otpustite iz sebe sve što vam vaš unutarnji osjećaj govori da otpustite. I oprostite sve sebi. Sve svoje greške i propuste. I sve što mislite da nije bilo dobro, oprostite sebi i otpustite. Neka ode daleko od vas. I oprostite i svima drugima. Svima koji su vas povrijedili. Svima s kojima su se susreli vaši putevi. Oprostite svima što god je bilo i što god je trebalo biti. I otpustite prošlost. Otpustite sve što je bilo. Jer što više opraštate i otpuštate, sve više ste slobodni i lagani i sretni.
sada svjesnost pomaknite polako prema dolje na svoje noge i stopala. I zamislite da imate korijenje koje vas spaja duboko sa zemljom i njenim središtem. I osjetite energiju zemlje, njenu snagu i stabilnost, kako se miješa sa ljubavlju i toplinom u vama. I to vam donosi neopisiv osjećaj ugode i mira. Osjećaj da ste podržani i sigurni. Ovdje i sada. I polako, ritmički dišite i ostanite tako nekoliko trenutaka u ovom osjećaju ravnoteže i mira. Ovo je dio meditacije u kojem se vaše biće podiže i osnažuje na svim razinama. Puni i prima sve što je potrebno za vaše najviše dobro. I sve što vam treba za jačanje vašeg duha i tijela. Sada ste okruženi čistom bijelom svjetlošću ljubavi izvora. Pošaljite je i usmjerite prema svojim najbližima. Prema svojoj obitelji. Prema svojim prijateljima, susjedima, pa sve dalje. Proširite na cijelu zemlju i cijeli univerzum. I primajte i šaljite to iscjeljuće svjetlo i ljubav i osjetite kako vas ispunjava tiha sreća i blaženi mir. To je vaše prirodno stanje i to vam pripada.
uživajte u ovom osjećaju davanja i primanja. Koliko god vam to prija. Uživajte i zadržite ovaj osjećaj mira i ravnoteže i ponesite ga sa sobom. I uvijek mu se možete vratiti kad god vam to treba. Ono je uvijek tu, duboko